Pa čestitke prije svega, svim akterima. Dinamo na pobjedi zasluženoj. A mojim igračima svakako na ono što su pokazali. Mislim da smo bitno bolji u odnosu na ono što je zadat bio u prvom dijelu ovog natjecanja. A naravno za nešto više od ovog što je danas bilo, onda ćemo realizirati prilike kad u njih dođemo. Mislim da smo danas pokazali da možemo, znamo da smo trkački osposobljeni i trebamo nastaviti uporno raditi, biti vrijedni, manje i riješiti u situacijama kad očekujemo da mi postignemo pogodak ili bar napravimo šansu kad je u pitanju korner za nas iz kojeg mi dobijamo taj prvi gol. I to je to. Čestitke u glavnom sredinu. Hvala. Ništa, složio bi se siguran da su oba dvije momčadi zaslužile čestitke. Čestitam moja momčadi na pobjedi, da je primljeno gola, što mi je veseli i drago mi je da je mreža ostala netaknuta. To nam je bio nekakav cilj, s obzirom na sve probleme koje imamo u prošlosti, odnosno što nam se dešava u utakmicama, i onda pokušavamo baciti malo veći akcenat na organizaciju obrane. U sve one kvalitete, naravno, koje momčad ima. Moram priznati da Zadar je, kao što je Igor rekao, bolji nego što je bio do sada. Bili su vrlo čvrsti, vrlo kompaktni i vrlo neugodni čak kad su izlazili dosta brzo. I siguran sam da ako ovako nastave da će održati prvoligaški status i da neće imati problema. Naravno da za moj momčad predstoji još puno rada. Danas je bilo u odnosu na momčad koja je završila polusezonu prije zime 7 novih igrača u momčadi. Pa tako će trebati malo vremena da to se sjedne i da bude funkcioniralo onako kako treba. Hvala, hvala za pitanje. Gdje se suđeni, stalno si se svađao sa srcima, šta je to bilo točno? Stalno si nešto bilo nešto različio. Pa imao sam primjeri na par ruka, bez veze koje su apsolutno nepotrebne, koje su bile vidljive s tribine. Dobro, možda smo mi na klupi subjektivni određeno trenutku, to je ljudski jadar. Ne znam, ono povlačenje Trkeša u situaciji kad idemo na kontru, pa to su vidjeli i ptice na grani, svima si bio na 5 metara. E sad, već je 2-0 rezultat, pa nema razloga, pa ako i nije baš siguran, pa može se igrati pauza, pa nećemo možda sviđati. Pa da pogriješi i na što tu Dinama. Nebitno, to nisu detalji koji su utjecali na bilo šta. Morate shvatiti da ja u ovakvoj situaciji u kojoj se nalazim sa klubom, moram pokazati svojim momcima da sam spreman zaštititi. I striktno sam ih zabranio prije utakmice bilo kome od njih da se obraća sucu ili komentira suđenje ili protestira u svojim zelenika sudačkih. Rekao sam da ću ja to preuzeti na sebe. Na to nam se bilo kome uvijeli, uključavam se, ali s tim ću se morati nositi i morat ću tako i nastaviti kraj. Sa Demijem što bi najavljen je, pa ga nije bilo. Pa je, da, Demi je jučer na povratku iz Rovinja nešto osjetio u leđima i bio je danas kod liječnika na pregledu na magnetskoj rezonanci koja nije pokazala ništa. I on je vjerovao i mi svi skupa oko njega da će moći nastupiti. Međutim, u zagrijavanju taj živac ovoga, ne znam točno kako se to zove, latinski kako naši liječnici kažu, ali uglavnom ima neki problem sa živcem i nije mogao. Igore, kako vam je osjećaj bio na Maksimiru skoro u ovom trenutku? Lijep, uvijek je lijep osjećaj na Maksimiru. Znate, znaš da te čeka dobar teren u odnosu na ono što nas čeka drugi u Hrvatskoj. Šteta je uistinu što nema ili što na ovoj danas utakmici nije bilo više gledatelja. Ovakav nogomet zaslužuje više gledatelja. Meni pojedini ne fale na tribinama, bolje da ih nema, ali štete je što ne dolaze oni koji bi mogli živjeti u ovakvim utakmicama i doprinijeti da sve ovo skupa izgleda. Često na televiziji nešto govorili baš o tom posjeti, o tom kolu prije koje je bilo dosta neposjećeno. Što mislite, možete malo prezentirati? Izuzetno sam ljut na one koji skrbe o kalendaru natjecanja, a koji su neodgovorni potpuno. Jer bilo bi važnije
igrati nama utakmice u vrijeme kad bi mnogo više publike moglo biti na ovim stadionima koji su takvi kakvi jesu, ali ipak u ugodnim temperaturama i ljepšem vremenu sigurno bi bilo puno više posjeta. A to je ovo se zavarava da pojedinci rade dobar posao kad rade katastrofalno. Ne igramo srijedom zato što se igra Liga prvaka, a vidi molim, a svi drugi igraju u tom srijedu kad se igra Liga prvaka. Mogli smo fino početi krajem drugog mjeseca natjecanje i početkom trećeg i odraditi to u onom procesu u kojem će i Dinamo u konačnici trebati kad počne sedmi mjesec kvalifikacije i kad će imati ritam srijeda, nedjelja, srijeda, nedjelja. Prema tome, zašto je to bio problem za sve nas? Da kasnije počne prvenstvo, da imamo vremena pripremiti momčadi na adekvatan način, a ne unutar četiri tjedna, bez jednog treninga na travnatim terenima i onda nam se povređuju igrači koji koštaju u ovom slučaju Dinamo suho zlato, a za nas igrač koji košta 6000 kuna isto suho zlato. Na tome pitam se ko to više određuje taj kalendar natjecanja i šta radi. Još neko pitanje? Spominjam Sigure, Pešića i Mujana, izdvojio si ih ovoga, danas je Pešić bio slab, Mujana nije bilo. Ne bi ja rekao da je Pešić bio slab, ne mogu neko. Možda drugačije, i ti gledamo na ovome, Pešić je bio izvrstan. Pešić je u potpunosti zaustavio ono što Dinamo je najopasnije. To je jedna stvar. Jer Pinto je Dinamo četvrti napadač. To je zatvorio je prostor u potpunosti ispred Sudanija. To je druga stvar. Treća stvar, uspio je pa bar 20 puta i šprintati kontru i vratiti se nazad ponovo u poziciju. Naravno, teško je protiv Dinama koji ima toliko kvalitetnih pojedinaca. Pešić će sa ovakvim nastavkom trke i angažmana i znanja koje ima protiv drugih momčadi sigurno postizati pogotke i odradi sve defenzivne zadatke bez prijekora. Dakle, ja sam tu u potpunosti zadovoljan. Ne mogu to reći, pa vidjeli ste danas i taj mali Jurkić, izvodio sam ga iz Aftalini. Niko nikad nije čuo za njega u njegovu utakmicu koja ima desnu utakmicu u ovoj ligi. Na lijevom beku koji je deficitarna pozicija od prve. Pomak 20 godina. Ja nemam niti jednu zamjerku na svoje igrače. Rekao sam i na početku sezone, nailazit ćemo na prepreke koje će se morati skakati karakterom, voljom, htijenjem. Malo treba više vjerovati u ono što radimo i karakterom izvući kad je teško. Mi smo isto imali problema sa ozljedama, ali su Tepiš i Gabić zadnji igrači. Nisam danas mogao početi s njima utakmicu radi ozljeda koje su zadobili u proteklim utakmicama i onda je teško. Kad nama pale dva igrača, to je uistinu teško. Hvala vam. Hvala vam.